Ja sam Snežana Plum Rustan i predstavljam mjesto Lovorno. Ja sam nasmijana, vedra, vesela osoba, majka, žena. Naše mjesto je posebno po rajdanima. Jednog sam uspjela i ja obrlatiti, udovica iz Slavonije. Konovizija. Jedan vid natjecanja, jer kao dijete sam se natjecala u Vukovaru i bila prvi glas Vukovara s 12 godina. Sviram harmoniku uz to. Volim se natjecat, volim pjevati. Prijavio me suprug kad je čuo kako pjevam po kući. Od mene možete očekivati dobru pjesmu i pozivam ovim putem i Pridvorjane i Lovorane da glasaju za mene.